Htio reći da znam da je medijima zapravo najteže izvještavati o medijima. Danas ćemo pričati o radiju, radijski su u jednoj radijskoj grupaciji i htio bih vam samo nešto reći, to nisu vaše kolege. To nisu ni moje ni vaše kolege. To je jedna udružena organizacija koja nam ne radi dobro. Ne? Tu organizaciju, radijsku grupaciju stvorio je jedan čovjek koji se zove Miroslav Kutli. Sad morat ću izvaditi dokumente, zovu se Hrvatska demokratska zajednica od osnivanja do prvog općeg sabora, pa ćemo vidjeti ko je bio Miroslav Kutli. Koja je vodila ekipa Nino Pavić i Vinko Grubišić. Ta ekipa je uložila velik novac u stvaranje novih radijskih postaja. Nakon što je se vlast promijenila 2000. ta ekipa bude otkrivena, ti tajni ortački ugovori su isplivali van i oni su privedeni. Nažalost, sud je procijenio da tu nema elemenata kaznenog djela. Vlasništvo tih radiostanica i dalje je ostalo u prikrivenom vlasništvu Miroslava Kutle. Miroslava Kutle 2000. izbacuju iz HDZ-a, krećemo u suđenja za razne afere od tiska do gradskog podruma. On je pravomoćno osuđen 2010. na 2 godine i 8 mjeseci i on šta radi? Bježi u BiH. Sada je prošlo već skoro 20 godina od njegovog utamničenja i početka tog procesa za gradski podrum. I mi zapravo svaki čas možemo očekivati da se taj Miroslav Kutle vrati. Dok je on bio tamo, zapovjedništvo radijskih postaja dao je studentu teologije koji se zove Ivan Juriću Kaćuniću. Ivan Jurić Kaćunić i ekipa su bili u tom vrijeme svi direktori radijskih postaja, odjedno su postali vlasnici. Kako su ti ljudi koji su bili direktori, studenti, obični radnici, odjednom se našli u vlasništvu radijskih stanica koje vrijede milijune, i isto tako imaju nekretninsku zgradu koja vrijedi nekoliko milijuna eura. Kako je to moguće? 7 do radija, do top radija.